Poštovani kolege pratioci, ja samo da vidite sada kako izgleda ovo stablo koje je orezana stabla, a bilo je onako, je bio onako jedan gust skop stabala. Eto da kako to sve to izgleda. Lijepo rezba je odrađena. Uradio sam gore prekraćivanje tih jednogodišnjih i dvogodišnjih grana. Izbacio sam jednu trećinu, dvije trećine grane sam ostavio da bi nam ove grane orodile i da preuzmu da budu nosioci rodnosti za sljedeću godinu. Ovo su ove šljive, dakle su orezane. Evo vidite, to ću vam pokazati, ovdje ovdje ove jabuke tu. Vidite, dakle čovjek ima dakle, kompletan sistem za navodnjavanje. Imamo ovdje dakle isto tako ove dakle jabuke što su bile onako bujna stabla. Kako lijepo odrađena rezidba. Isto, znači sve, znači isto, znači negdje smo jednogodišnje grane prekraćivali, negdje nisu prekraćivali. Sve znači zavisi od samog stabla do samog stabla. Ovdje smo nešto malo preskočili pa ćemo malo da popravimo. Malo sam malo popravi, evo vidite sada to. Dakle, kako to lijepo izgleda. A vidite isto ovdje ovaj tu stabla. Ovo je jedna našljiva tu požegača. Isto dakle lijepo orezana. I vidite to je tu sve. Da vidite to mnogo bolje vidite. A vidite. Orezana našljiva požegača. Ovo su višnje koje nisam dirao. Sada u rezbi imamo tu jednu kajsu iza koje isto nije rezan. Obzirom da je sada mjesec februar. A vidite kako to lijepo izgleda sve. Slobodno komentarište, dajte sugestije, slobodno, bez osjećavanja. Ovo dakle štiri dakle koje su orezane, vidite kako lijepo izgleda ova stabla, tu sada koje su orezane. Lijep pozdrav od Draženka Radića.